Da, evo, hvala što ste došli ovako iznenada, pa današnja pres konferencija je više manje vezana za jučerašnju sjednicu Gradskog vijeća i recimo dakle, puno više je izazvalo interesa ono što nije bilo, nego ono što je bilo na Gradskom vijeću, a vidjeli smo dakle jednu situaciju kako su u zadnji čas sa dnevnog reda sjednice se dakle povukle dvije točke, a budući da znamo da se ipak dnevni red sjednice usaglašava i sa gradskom upravom, možemo samo zaključiti da su vladajući povukli ove dvije odluke, dakle odluku o povećanju poreza na dohodak i odluku o povećanju poreza na paušal po krevetu prije same sjednice u strahu da te odluke možda i neće proći. U prilog tome ide i činjenica da smo vidjeli da dvije odluke koje su bile za povećanje su prošle kroz igline uši, što se kaže, pa se do zadnjih časova jedno čekalo kako će se glasati. Mi kao IDS mislim da smo prilično jasno rekli da se protivimo povećanju svih davanja, novih nameta, i to ne na minimalno kako neko želi predstaviti, nego na maksimalnu vrijednost. Paušal recimo kao tako se povećava 5 puta, dakle 500%. Imali smo jučer vidjeti da se porezi na javne površine od 40 pa do 400% povećavaju, komunalna naknada za 40, znači u ogromnim količinama se povećavaju i na neki način to je zavlačenje ruke u takovini građana koji su očekivali da će ipak sa ovom poreznom reformom im nešto više novaca ostati. Ako uzmemo u obzir i sva moguća povećanja kojima smo svjesni, dolazimo do zaključka da građani neće dobro proći, da bi neko koji više osjetljiv za pitanje građana ipak trebao prije nego što da takve odluke razmisliti kao prvo o njima, a već ako želi ići u tom smjeru, definitivno ne u ovim iznosima koji su bili. Mislim da su argumenti koje smo mi iznijeli donekle jučer, a još ranije, koji ćemo iznijeti kada za 8 dana bude sjednica Gradskog vijeća gdje će se ponovo naći te odluke, dovoljno dobri da ukazujemo na to da nema smisla za to povećanje. Dakle, ono što se govori o gubitku potencijalnih 4 milijuna eura, mi vidimo da bi bez ikakvih povećanja i bez prireza prihod taj nenamjenski bio za 1 milijun eura veći, a s ovakvim nametima to će jako duboko zatići nekih 7-8 milijuna eura. Dakle, značajno više nego što je potrebno da se potencijalni gubitak nadoknadi. Uz to imamo i nenaplaćenih potraživanja u iznosu od preko 9 milijuna eura. Jedino što vidimo u tom je sljedeće, da se želio napraviti prenapuhani proračun sa nizom, ja bih rekao, obzirom na prije 2 godine rada nerealnih obećanja što će se sve raditi, 2 dječja vrtića, Marsovo polje i tako dalje, a vi da bi imali proračun morate na rashodovnu stranu priključiti prihodovnu stranu gdje smo vidjeli na koji se način to radi. Dakle, mislim da je gradonačelnik trebao razmisliti o tome da li treba uvesti nove namete i ono što smo jučer rekli, a još i prije, reći ćemo i kada bude proračun, a to je da nigdje se ne spominje ni racionalizacija, niti štednja, niti efikasnije poslovanje. Ja mislim da same perturbacije, to jest promjene u gradskoj upravi koje su bile u najvažnijim odjelima u nekoliko navrata i već ove godine, da su dovele do toga da smo imali kao prvo i direktni trošak samih promjena, a indirektni trošak koji se onda sagleda u tome da ti uredi nisu mogli poslovati kao što treba, što se vidjelo i po 6-mjesečnom punjenju proračunu, gdje je recimo komunalni doprinos bio 5%, a komunalna naknada isto manje. U smislu toga, kao što smo jučer rekli, vidimo i povećanje komunalne naknade, na neki način da se ispuni ta rupa koja se nije uspjela ostvariti, a i ono što dakle se želi da se taj novac osim komunalne infrastrukture usmjeri i u druge. Gledajte, najlakše je povećavati sve namete, sve poreze i sa time opravdavati svoje projekte koji, kako smo svjesni, nisam siguran da se uopće mogu ostvariti, ali posao gradonačelnika nije lak, posao gradonačelnika je potreban i kada je štednja i racionalizacija u pitanju i kada se realno želi dati koje su to potrebe ovoga grada i što se može stvarno ostvariti sa tim potrebama. Evo ga, nadam se da možda bude vremena da vladajući, dakle, koji imaju potreban broj ruku, da će razmisliti do 6.12. i uvidjeti da ovakvi nameti u ovoj eri poskupljenja inflacije svih energenata nisu potrebni našem gradu i da naši građani žele da im se ostavi u novčaniku onaj novac koji smatraju da im treba za povećanje troškova
i da će razmisliti o glasanju do toga 6.12. kada je proračun, ali ponovo ove dvije točke koje su maknute sa dnevnog reda. Mi smo već čuli nekakve naznake da se od samih njih, da je to možda pretjerano, ali eto, od nekih naznaka i priče do dizanja ruku u zrak je ipak potreba neka korak odlučnosti u korist ovih naših građana i grada Pule. Dakle, to bi bilo na nekakav način sukus. Sukus je dakle, ukidanje prireza je na neki način izlika smokvin list da se opravdaju sva moguća povećanja koja više nego duplo su veća nego što se potencijalni gubitak od ta 4 miliona, a sve u tome da se daju obećanja za koja mislim da se ne mogu ostvariti, ali novac građanima će se uzeti. Evo, da li ima nekakvih, kažete? Te dvije točke su više skinute s dnevnog reda. Čega smo onda svi glasali, osim jednog vijećnika, za usvajanje tog dnevnog reda? Pa gledajte, mi smo glasali usvajanje toga dnevnog reda zato što ima neki točke koje su se morale riješiti, ali ako se ne usvoji dnevni red, oni onako vjerojatno ne bi bile ostale, one ne bi bile ostale gore, imali su dovoljan broj ruku da taj dnevni red maknemo. Ja inače nisam za to da se nekakvim napuštanjem ili tako dalje stavlja kvorumi, međutim, bilo je ovdje i drugih točaka koje su bile bitne. Imali smo jučer zakon o redu na pomorskom dobru, imali smo ono što smo željeli, dakle, na neki način s našim argumentima, a mislim da je i u vladajućoj se većini vidjelo da su neki poljuljani u tome, to su ovi gradski prirezi i to je bila komunalna naknada. Sljedeći tjedan ćemo vidjeti kako će to ići dalje. Da.